O štednji pitali smo i gradonačelnika Tomaševića, koji je imao spreman pravi politički odgovor, koji je rekao sve, a nije rekao ništa. Najprije je nabrojao sve financijske kosture iz ormara, smanjivanje dugova, potraživanja, plaćanja računa, kao da tu litaniju sve vrane na zagrebačkim stablima ne znaju. A onda je zavapio kako je odgovornost za štednju ili prijedloge za nekakvu energetsku štednju, a koga drugog nego vlade. Kao da grad ne upravlja s javnom rasvjetom ili sa grijanjem, nastavom u školama kojima je osnivač. Imajući u vidu da grad Zagreb ima čak 340 ustanova, dobrom, najvećem dijelu njih mi plaćamo sve materijalne troškove. Što znači energente, što znači nekima i hranu i druge materijalne troškove. Ovo će biti vrlo izazovna financijska godina za grad Zagreb, to mogu reći. A ono što mi tu ne možemo sami djelovati i u tom smislu čekamo isto tako modele i pakete i intervencije vlade kojima će se zapravo na neki način koordinirati stvar sa svim gradovima u Hrvatskoj, ne samo sa Zagrebom. Jer nema Zagreb samo probleme s ovim. Odgovornost za štednju energije kao i što što drugo pašće kako izgleda na leđa građana koji će ove zime morati razmisliti o uštedama na grijanju. Jer vladinih mjera po tom pitanju nema, osim uvjeravanja da do prekida lanaca opskrbe neće doći. Iako struka već odavno potiče vladu i moli građane da je vrijeme za štednju i pripreme za sezonu grijanja već počelo, ipak nikome iz vlade ni iz HEP-a izgleda nije palo na pamet razmisliti o možda mijenjanju datuma početka sezone grijanja ili ranijeg početka nastave i produženja zimskih praznika kako se djeca i studenti u školama i fakultetima ne bi smrzavali pod nastavom, odnosno skraćivanja proljetnih praznika kako bi se iskoristile klimatske blagodati koje imamo. Svaki logističar će vam reći da je dobra priprema pola posla, pogotovo kad već znamo da će nadolazeća sezona grijanja biti jako, jako, jako skupa. Bilo kako bilo, ideja od odgovornih nema, a ni ne čudi, jer ipak je sezona godišnjih odmora i kontrole nad ugostiteljima i iznajmljivačima, a do sezone grijanja ima još par mjeseci. I onako odgovorni neće trošiti svoj novac za plaćanje računa, već naš.